Pozdrav slatkoljupci! Danas radimo jedan zanimljiv recept krofne od pistakija. U čistu zdjelu stavljamo 600 g glatkog brašna, 1 žličica soli, 75 g šećera, 1 dolčela limun šećer ili ribana korica jednog limuna, 1 suhi kvasac, sve to dobro pomiješamo. Nakon toga dodajemo 5 cijelih jaja, zatim 150 ml mlakog mlijeka. Sve dobro izmiksamo dok ne dobijemo glatku teksturu tijesta. Zatim dodajemo 165 g omekšalog maslaca te ponovno sve mikserom izmiksamo dok ne dobijemo lijepu čvrstu teksturu tijesta. Nakon što se tijesto počelo lijepo odvajati od posude, u pobrašnjenu posudu stavimo prethodno dobiveno tijesto te stavimo nekih sat vremena na toplo, pokrijemo dok se tijesto lijepo ne digne. Tijesto se dignulo. Nakon toga pobrašnimo podlogu. Tijesto razdijelimo na 15 jednakih komada. Tijesto vrtimo između dlanova kako bi oblikovale lijepe kuglice. Odložimo u pleh obložen papirom za pečenje. Prije pečenja razmutimo jedno jaje u 1-2 žlice mlijeka, te kistićem premažemo svaku krofnu posebno kako bi prilikom pečenja dobila lijepu bakrenu boju. U međuvremenu petnicu zagrijte na 190 stupnjeva. Pečemo 15 minuta. Radimo nadjevu od pistakija. U zagrijanu tavu stavljamo 100 g cijelih pistakija. Lagano ih zagrijemo. Nakon toga pistakije stavljamo u sjeckalicu te ih sjeckamo dok se ne pretvore u gustu pastu. Poželjno je da bude što kremastija. Nakon toga u čistu zdjelu stavljamo 225 g mascarpone sira. U njega dodajemo pastu od pistakija. Sve dobro ručno izmiješamo. Najbolje je ručno zato jer dosta će vam se lijepiti za metlice od miksera. Nakon toga u kremu dodajemo 75 g šećera u prahu. Također sve dobro izmiješamo dok se svi sastojci lijepo ne sjedine. Krafnice su ispale brutalno. U čistoj posudi miksamo 150 g mliječnog vrhnja za šlag. Nakon toga dobiveni šlag umiješamo u kremu od pistakija. Taj postupak možemo slobodno mikserom. Nakon što smo lijepo sve izmiksali, tekstura nam je čvrsta. Krofne prerežemo po pola, ne do kraja, znači 2/3 krofne prerežemo. Kremu stavimo u punilicu te punimo krofne.
Možete ih puniti po želji, ja sam ih punio na ovaj način, izgledaju vrlo primamljivo i zanimljivo. Mogu reći da je krema vrlo zasitna, tako da nemojte pretjerivati sa kremom u krofnama. Na kraju krajeva meni je nadjeva ovakvim punjenjem ostalo jedna šalica od 2 deca, tako da sami si možete podesiti koliko ćete, kako ćete ih filati, možete ih više filiti pa da vam ne ostane tog nadjeva. I za kraj mogu reći, znači, vrlo su ukusne. Tijesto podsjeća vrlo na tijesto od uskršnjih pinci, tako da, eto, nadam se da će vam se sviđati i uživajte. Dobar vam tek!